Pozdrav prijatelji! Za početak odvajamo žutanjak od bjelanjka. Za smjesu nam treba 3 jaja. Prvo miksamo bjelanjke u čvrsti snijeg. Stavljamo u frižider. U žutanjke dodajemo 5 žlica brašna, pola glatko, pola oštro, 2 žlice kakaa, 5 žlica mlijeka, 5 žlica šećera, promiješamo, 5 žlica ulja, žličica praška za pecivo. U smjesu dodajemo postepeno snijeg od bjelanjka, ručno miješamo dok se sastojci ne sjedine. Nakon toga smjesu izlijemo u pleh obložen papirom za pečenje veličine 20x30. Pečemo na 170 stupnjeva nekih 15 minuta. Posebno u posudu u 2 deci mlijeka usipamo jafa pripravak za izradu pudinga. 60 ml mlijeka stavimo kuhati. Nakon toga ubacujemo puding i miješamo. Preko pudinga stavimo plastičnu foliju te ga stavimo hladiti. Biskvit smo u međuvremenu također pustili malo da se ohladi. U ohlađeni puding dodajemo 20 g maslaca. Kremu od pudinga prelijemo preko biskvita. Po želji možemo ga ukrasiti te ga stavljamo na hlađenje. Nakon što se puding malo stisnuo, spreman je za rezanje i posluživanje. Nadam se da vam se svidio ovaj recept. Ako vam se svidio, možete me zapratiti. I to bi bilo to. Dobar tek!